Evo nas ovdje, ko se krije za ove zastave, sa Italija sigurno, tu je i Mirnes. Došli smo ovdje da snimimo ova Allahova stvorenja, deve koje su spomenute u Kur'anu, gdje ujedno su naši muatemiri izvršili svako skoro po jedan krug. Evo ovdje imamo dakle velike deve i devce, ovo je mužjak deve, kao da hoće da nam kaže nešto zanimljiva stvorenja. A ovdje je malo devče koje izgleda skoro došlo na ovaj svijet. Imamo ovdje isto jednu bijelu devu, ovdje imamo jednu veliku devu, a ovamo imamo mladunče zajedno sa majkom vjerovatno, dok tamo vidimo jedno drugo, dakle mlado koje doji svoju majku. A mi ćemo isto sada probamo ovo devije mlijeko. Jedan evo nas ovdje, dakle sada friško mlijeko. Sad će to Hadža Ibrahim da proba. To se prvo uzme, procijedi se. Taza, taza, freš. Eto, bismillah. Hadža Ibrahim, reci bismillah. Bismillah. Nije pošećereno, pa to je friško, sad pomožena. Rekao si da hoćeš devijeg mlijeka, eto ti sada. Možeš ova popi sve čovjek. Nisam. Ha, jel dobro? Dobar cug, dobar cug. Erfa, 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 fo. Erfa, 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 erfa. Evo, mašala. Dakle, ovo je mlijeko inače jako, vidi se po njegovoj pjeni ovdje, dakle. Koliko je onaj, to isto jako. Stvarno je veliko, može polovići s nekim. Hajde, evo našeg Harza, po prvi put proba devije mlijeko. Koji ovci? Koji ovci? Probaj, probaj, slobodno. Evo i ostali naši. Kokav je, stvarno. Snimamo. Pa te probaj. Evo Mirne, sam on to posune, tu lijepo pije, čučaviši. Kako je? Alhamdulillah, dobro. Maša. Mirza, ti si probao isto? Probio sam. Dobro, jel da? Sidra, malo ugrije. Evo. Dakle, staje meda. Hadži Ibrahim, to hadžijski plaća. Jo. Lejla, kako je mlijeko? Ko normalno. Ko normalno.